Sveti Bartol, apostol i mučenik, spominje se u Evanđelju po Ivanu. Bartol je rođen u Kani, mjestu gdje je Isus na svadbenoj svečanosti učinio svoje prvo čudo. Prema crkvenoj predaji, Sveti Bartol je nakon pedesetnice propovijedao evanđelje u Indiji, a kasnije i u Maloj Aziji, područje današnje Turske. Crkveni povjesničar Euzebije iz Cezareje zapisao je da je Sveti Pantajen filozof, došavši u Indiju u 3. stoljeću, naišao na skupinu vjernika koji su mu pokazali primjerak evanđelja po Mateju, zapisan na hebrejskom jeziku. Te je zapise tamo donio Sveti Bartol. Crkvena nas predaja također uči da je Sveti Bartol bio mučen u Armeniji, gulili su mu kožu do smrti. Ono za što se pretpostavlja da se njegove relikvije čuva u crkvi Svetog Bartola na otoku u rijeci Tiber, blizu Rima. Sveti Bartol zaštitnik je onih koji imaju neurološke i kožne bolesti. Sveti Bartol zaštitnik je Armenije i oboljelih od neuroloških bolesti. Zbog načina na koji je mučen guljenjem kože, zaštitnik je kozara, onih koji se bave uvezivanjem knjiga, također zbog korištenja kožnih korica, te onih koji boluju od kožnih bolesti. Unatoč tome što imamo vrlo malo zapisanih informacija o Svetom Bartolu, on nam je svjedok da možemo živjeti blizu Isusu i biti mu svjedoci bez senzacionalnih dijela, ne čineći veliku buku oko sebe. Isus, kojemu je svatko od nas pozvan predati svoj život kao svome spasitelju i otkupitelju, je sam po sebi već dovoljno senzacionalan, veličanstven i izvanredan. Molitva Svetom Bartolu: umnoži nam vjeru, Gospodine, da prionemo uz Tvog Sina poput apostola Bartola. Po njegovom zagovoru podaj crkvi svoju milost, da donese cijelome svijetu nadu otkupljenja i uskrsnuća. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen.